kada bi danas htio likvidirati državno vodstvo ne bi trebao gađati Banske dvore, nego bi trebao gađati jednu zgradu u Slovenskoj ulici. Poštovani, danas je 7. listopada i danas obilježavamo jednu godišnjicu jednog događaja koji se dogodio nedaleko ove zgrade, a radi se o napadu na Banske dvore prije 29 godina. Naime, prije 29 godina borbeni avioni Jugoslavenske narodne armije sa zvijezdom petokrakom su gađali i pogodili Banske dvore i zamalo ubili našeg predsjednika Franju Tuđmana. Nije on samo bio meta napada, tada je u Banskim dvorima bio i tadašnji predsjedništva tadašnje države Jugoslavije Stjepan Mesić, a bio je i predsjednik Saveznog izvršnog vijeća Ante Marković. Dakle, htjelo se u to vrijeme obezglaviti kompletno Hrvatsku i naravno pokoriti Hrvatsku. Dan poslije, odnosno sutra, obilježavamo zapravo i našu neovisnost. Danas iz tog istog Beograda također lete avioni i dolazi iz tog Beograda Vučić koji se nije ispričao za taj događaj. I doće opet za koji dan, za koji mjesec. I Andrej Plenković će se sa njim opet susresti, rukovati i lobirati za njihov ulazak u Europsku uniju. A o ovom događaju i svemu onome što je slijedilo nakon ovog događaja se danas ne govori. Međutim, apsurd je današnje situacije u Hrvatskoj da kada bi danas htio likvidirati državno vodstvo ne bi trebao gađati Banske dvore, nego bi trebao gađati jednu zgradu u Slovenskoj ulici. Apsurd današnje situacije je da se najviše pozicionirani ljudi Hrvatske države, najutjecajniji novinari, političari, menadžeri, suci, zapovjednici oružanih snaga sastaju u klubovima gdje na šanku stoje brojači novaca. Tako da evo, ako neko sutra bude htio napraviti atentat bilo gdje u Hrvatskoj, adresa nije Markov trg, adresa je evo na primjer neki klub gdje se opskurni likovi koji upravljaju državom sastaju. Moram spomenuti jednu činjenicu da malo građani tu brojku zapamte jer je fantastična. 2.595.000 kuna je pronađeno kod supruga tužiteljice u Državnom odvjetništvu. Skoro 2.600.000 kuna. Koliko novaca treba prosječnom građaninu naše države da zaradi i uštedi toliko novca? To je fantastično. Još ću jednu drugu temu dotaknuti, a povezana je s ovom temom, a radi se o malim JANAF-ima. A svaka jedinica lokalne samouprave, ili ipak da ne kažem svaka, gotovo svaka, ima svoje male JANAF-e. Uskoro će lokalni izbori i odjednom će, pogotovo je velike stranke, dobijati obilje donacija od pravnih subjekata i po 100.000 kuna i na vidljiv i na nevidljiv način. Odjednom će brojne tvrtke koje rade isključivo ili gotovo isključivo sa jedinicama lokalne ili regionalne samouprave uplaćivati nevidljive reklame na portalima gradova, općina i županija. A to niko ne istražuje. S ovog mjesta odgovorno tvrdim da se radi o višestruko većem iznosu nego što se radi na primjer u ovoj aferi JANAF ili općenito svim aferama koje se događaju na državnoj razini. Da je korupcija na toj najnižoj razini u stotinama općina i gradova znatno veća. I to znaju svi oni koji sjede u sabornici i sada gledaju svoj mobitel. Svi to znaju. I na kraju ovdje ću isto pronaći vrijeme da upozorim na jednu jako ozbiljnu situaciju. S obzirom da danas obilježavamo nacionalni dan borbe protiv raka dojke, evo upozorio bih na veliki problem, a to je da zbog korona krize, zbog epidemije koronavirusa, da se danas u Hrvatskoj testira, odnosno ide na ultrazvuk, na mamografiju nekoliko puta žena manje nego što je išlo prije korona krize. Mi ćemo kroz koji mjesec imati epidemiju karcinoma dojke, ne samo karcinoma dojke, nego svi ostali karcinoma. Pa s ovog mjesta evo poručujem svim ženama, a i njihovim supruzima
i obiteljima, nek ih stimuliraju, neka skupe hrabrosti bez obzira na ovu situaciju kakva je, neka odu, znači na pretrage da se ne bi dogodilo najgore.